Hrvatski predsjednici, završnica natjecanja Ponos domovine 2020. godina. Bože, izvoli. Izbori za predsjednika Republike Hrvatske definirani su zakonom. Izbore za predsjednika Republike Hrvatske raspisuje vlada u roku koji je određen zakonom. Građani Republike Hrvatske imaju pravo birati i biti birani za predsjednika Republike Hrvatske s navršenih 18 godina života, što je osnovno biračko pravo. Predsjednik Republike Hrvatske bira se na neposredan način, znači građani ga biraju direktno na rok, odnosno na mandat od 5 godina, s tim da ne može biti više od 2 puta biran. Nadzor na izborima provodi Državno izborno povjerenstvo, odnosno DIP, ali i mnoge nevladine udruge kao što su GONG i ostale. Inauguracija predsjednika Republike Hrvatske je u Republici Hrvatskoj praznik demokracije i kao takva vrlo je važan dan za Republiku Hrvatsku jer se podizanjem desne ruke i polaganjem lijeve ruke na Bibliju zapravo smjenjuje stari predsjednik i Hrvatska dobiva novoga vođu, odnosno novog poglavara vojske i Republike na taj dan. Održava se tradicionalno na Markovu trgu i važno nam je za spomenuti i lentu koju predsjednici dobivaju kao jaku simboliku i znak Hrvatske države, odnosno da od toga trenutka oni njom upravljaju i oni je vode. Sada uloga predsjednika Republike Hrvatske, krećemo Ivane. Dakle, uloga predsjednika Republike Hrvatske, on je državni poglavar Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske. U vremenskom razdoblju od 1990. godine do 1999. radilo se o polupredsjedničkom sustavu u kojem je predsjednik Hrvatske imao značajne ovlasti kao i dužnosti. Promjenom Ustava 2000. godine došlo je do promjene dužnosti i ovlasti predsjednika. Predsjednik je postala protokolarna funkcija s određenim ovlastima. Nadalje, hrvatski predsjednici kroz povijest. Kroz 30-godišnju povijest Hrvatska je imala 3 predsjednika i 1 predsjednicu. Samim time što smo imali 1 predsjednicu, to Hrvatsku svrstava u zemlje koja je dobila prvu predsjednicu, što na primjer Sjedinjene Američke Države još nisu napravile. Prvi predsjednik i utemeljitelj moderne Hrvatske države je dr. Franjo Tuđman, koji je bio biran 2 puta i to na razdoblju od 10 godina, dakle od 1990. do 1999. Potom Stjepan Mesić, kada je nastupila i promjena Ustava te smanjenje funkcija i ovlasti predsjednika, koji je također bio biran u 2 mandata od 2010. do 2010. godine. Tako je. Potom Ivo Josipović, koji je bio biran jednom od 2010. do 2015. te na posljedku Kolinda Grabar-Kitarović, prva hrvatska predsjednica od 2015. do 2020. godine. Bože, izvoli. Franjo Tuđman je bio prvi hrvatski predsjednik, neosporna hrvatska ličnost, utemeljitelj Hrvatske demokratske zajednice, veliki državnik i zapravo kreator mudre državničke politike koja nam je zapravo u to vrijeme i trebala. Hrvatska se tada našla u kriznim godinama. Krizne godine Domovinskog rata, poraća, pitanje rješavanja statusa hrvatskog stanovništva i zapravo njegova položaja u bivšoj državi i naši izbori samostalnosti postavili su Franju Tuđmana na čelo države kao odgovornoga državnika. Valja napomenuti kako je osnivač i prvi predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, stranke koja djeluje i danas i koja je i danas na vlasti. Tu vidimo i jednu njegovu izjavu sve za Hrvatsku, Hrvatsku ni za što. To je samo jedna u nizu njegovih izjava koje svjedoče koliki je domoljub i rodoljub bio i koliko je dobro i državnički vodio Hrvatsku državu. Stjepan Mesić, Ivane, izvoli. Dakle, Stjepan Mesić bio je drugi hrvatski predsjednik. Kao što sam već rekao, njegovim dolaskom na vlast prešli smo iz polupredsjedničkog sustava
Hrvatska postaje parlamentarna demokracija, odnosno parlament dobiva na važnosti. On je rođen u Orahovici 24. srpnja 1934. godine. Obnašao je dužnost predsjednika Hrvatske u 2 mandata, a također je u vrijeme prije suverenosti i samostalnosti Republike Hrvatske sudjelovao u gušenju Hrvatskog proljeća, zbog čega je bio i pritvoren. On je također bio jedan od osnivača Hrvatske demokratske zajednice, posljednji predsjednik predsjedništva SFRJ te prvi predsjednik Vlade Republike Hrvatske od 1990. godine, koja se zapravo tada zvala Izvršno vijeće Republike Hrvatske. On je za vrijeme svog mandata radio na normalizaciji odnosa između Hrvatske i susjednih zemalja, te na tome zapravo ustrajao. Potom imamo Ivu Josipovića. Bože, izvoli. Ivo Josipović je 3. po redu hrvatski predsjednik. Na izborima je pobjedio kao pravni profesor, skladatelj, političar, ali i aktivni glazbenik. Bio je kandidat Socijaldemokratske partije Republike Hrvatske i kandidat lijevih birača. Predlagatelj je više hrvatskih zakona, zastupao je Hrvatsku pred Međunarodnim sudom za zločine počinjene na području bivše Jugoslavije i zapravo najvažnije njegovo dostignuće je to da je kao državnik aktivno sudjelovao u pripajanju Hrvatske Europskoj uniji, odnosno da je za njegovog mandata ona postala njegova 28. članica. Kolinda Grabar-Kitarović, Ivana, izvoli. Kolinda Grabar-Kitarović, kao što smo rekli, je prva hrvatska predsjednica i Hrvatska može biti ponosna što je u svojoj tako mladoj povijesti izabrala svoju prvu predsjednicu. Ona je rođena u Rijeci 29. travnja 1968. godine, bila je ministrica vanjskih poslova i europskih integracija, te je zapravo radila jako puno na pripajanju Hrvatske Europskoj uniji, te stoga možemo biti veoma zahvalni. Završila je Filozofski fakultet u Zagrebu, studirala je španjolski i engleski jezik. Zaslužna je itekako za bolje vanjsko-političko pozicioniranje Hrvatske i povećanje njezinog ugleda u svijetu. Ujedno je i promotorica bila natjecanja Ponosa domovine, a dužnost predsjednika obavljala je u jednom mandatu od 2015. do 2020. godine, kada je poražena u 2. krugu predsjedničkih izbora od protukandidata Zorana Milanovića. Bože, izvoli. Zoran Milanović je po struci također pravnik. Kolindu Grabar-Kitarović pobjedio je ove godine na izborima. Aktualni je hrvatski predsjednik. U prošlosti je imao zanimljivu političku karijeru, a među ostalim se ističe da je bio predsjednik Socijaldemokratske partije Hrvatske, dugogodišnji, od 2007. do 2016. je bio predsjednik, znači SDP-a, a Hrvatska je potpisala ugovor o članstvu Europskoj uniji u njegovo vrijeme, zagovarao je i zagovara je dan danas liberalne stavove i ideje. Kao takvi nam je najzanimljiviji jer je sadašnji predsjednik i zapravo što će on učiniti ostaje tek za vidjeti. I na kraju, zahvaljujemo se na pozornosti. Ovu prezentaciju su uredili i napravili učenici 4. gimnazije Marko Marulić, ekipa Domoljubi, Bože Bradarić, Ivan Bučan i iza kamere Luka Radanović. Hvala vam lijepo.